U ime Otcem i Sine i Duha Svetoga. Amin. Gospodine moj i Bože moj, čvrsto vjerujem da si ovdje, prisutan. Da me vidiš, da me čuješ. Smjerno ti se klanjam. Molim te za oproštenje mojih grijeha i za milost da ovo vrijeme molitve održim tako da mi donesi plod. Mariju moja prečista majko, sveti Josipe moj oči i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte me. Ako stvarno želiš biti vjeran, onda budi sasvim uz Mariju. Od anđeoskog navještenja pa do njezine patnje pod križem, srce i duše naše majke pripadali su samo Isusu. Uteci se Mariji, nježnom pobožnošću, kao njezino dijete. I ona će ti pribaviti odanost i samo zataju za kojima težiš. Uteci se Mariji. To je jedan savjet koji sveti Roze Marije daje često. Prije sam nisi mogao. Sada si se utekao Gospi i s njom, kako je lako. Po Mariji se ide i vraća Isusu. Budi Marijin i bit ćeš naš. Ljubi Gospu. I ona će za te postići obilnu milost, da pobjedi u toj svakidašnjoj borbi. I ni za što neće služiti zlomu one izopačenosti koje se uspinju, vrijući u tebi, da bi svojom namirisanom tuleži uništile velike ideale uzvišene zapovjedi koje sam Krist usadio u tvoje srce, servijem, služit ću gospodinu u radosti. Jer Gospa me drži za rukom i s Gospom sve je lako. Kako napiše sveti Roze Marije i napiše sigurnu kao osobnu iskustvu, ne napiše jer čuo od drugih, nego jer je osobno doživio s Marijom kako je lako. Budimo pobožni prema našoj majci. Presveta djevica Marije, majke lijepe ljubavi, umirit će tvoje srce kada ti ono dade osjetiti da je tjelesno, ako se njoj utekneš s povjerenjem. Tražiti pomoć naše majke. Mi smo na početku korizme, mi smo u ovom vremenu za intenzivnije moliti. Korizme su 40 dana s Isusom. Tijekom korizme crkva očekuje da mi više i bolje molimo. I za moliti i za poboljšati našu molitvu, dobro je tražiti pomoć naše majke Marije. Dobro je slušati ovaj savjet, uteci se Mariji, nježnom pobožnošću, kao njezino dijete. Nemojmo zaboraviti ono što Isus
govori na križu, evo ti majke, evo ti sina. Nemojmo zaboraviti da Isus nama govori, gledaj svoju majku. Promatraj nju, traži njezinu pomoć. Lakše će biti koračati naprijed uz poticaj, uz pomoć, uz ohrabrenje naše majke. Svi znamo kako majke su važne. Ponekad samo vidjeti majku, pa i odmah je lakše vršiti naše dužnosti ili učiniti ono što nama je potrebno. Dovoljno je pogledati Mariju i onda sigurnim korakom ići naprijed. Pod tvoju se obranu utječemo, Sveta Bogorodice. Ne odbij naše molbe u potrebama, nego od svih pogibli nas oslobodi. Trebamo biti sigurni kako Marije nas čuva, prati, brani i zbog toga također kao liturgije možemo mi moliti Monstre te se matrem, pokaži se majkom. Pokaži se majkom, pa dobro, to je naravno jedna molitva koja je možda više nego prošnje je konstatacije, pa znamo da ti se pokažeš majkom. Ne trebaš da to mi govorimo. Jer koje je majke ili koje može biti najbolje majke nego ti? Zbog toga sigurni smo. Budi Marijin i bit ćeš naš. Ljubav prema našoj majci bit će dah koji će raspiriti u živ oganj žeravicu krije posti skrivenu pod pepelom tvoje mlakosti. Sveti Jose Marije je uvijek jako optimist, jer govori o krije postima. Ne koristi šibu, nego priznaje, pa ima kod tebe ili u tebi puno krije posti. Samo naravno ta žeravica krije posti je skrivena pod pepelom tvoje mlakosti, ime i mlakosti. Ljubav prema našoj majici je sredstvo, možemo reći, rješenje je lijek protiv mlakosti. Riječ sredstvo u ovom kontekstu možda nije najbolje, ali trebamo razmišljati u istinu. Mlakost je tu prisutna. Đavo nas iskušava. U Kristu mi smo pobjedili đavla, ali trebamo nastaviti se boriti. Krist je u pustinji pobjedio kušnje za nas i u mjestu nas, ali mi sada trebamo surađivati s Kristom i svaki dan početi znova i svaki dan boriti se. Naš život je borba, trebamo u istinu se truditi, boriti se. Mislim da to je nešto što ne možemo izbjegavati. I Gospodin će sigurno nama puno, puno pomoći. Samo trebamo ustrajati i danas možemo u istinu razmišljati o tome i moliti Gospodine, pomozi mi da se u istinu borim i da moja borba
raste. Kad obavljam ispit savjesti na večer i vidim tolike nedostatke u normama Božjoj prisutnosti i spadima temperamenta i taštine, ponizim se jako i budem toliko sretna. Tko je to govorio? Blažena Guadalupe. Možemo mi razmišljati, kada čitamo njezina pisma ocu i vidimo što je ona doživjela, možda možemo misliti, ima šanse i za mene da se popravim. Ako je ona mogla, pa možda mogu i ja. Nije to. Molim u Gospodine da po zagovoru Blažene Device Marije i mi znamo biti sretni unatoč propustima i pogreškama. Propusti su tu, pogreške su tu, grijesi su tu. Pravednik padne 7 puta na dan. Nismo pravednici, nemojmo imati iluzije. Nego smo obični griješnici. Ali budimo ponizni. I za biti ponizan, pogledajmo primjer naše majke Marije. Koje li poniznosti u moje majke Svete Marije? Nećete je vidjeti među palmama jeruzalemskim. Ni, osim na svadbi u Kani, u trenutku velikih čudesa, ali ne bježi od prijezira Golgote. Ondje stoji juksta krućem Jezu uz križ Isusov, njegova majka. Ondje stoji, stoji. Neka naša majka Marija nam pomogne da budemo ponizni, da prihvaćamo pa naše slabosti. I da znamo se nasmiješiti. Naš otac u kontinuitetu sa predajom i tradicijom crkve je poučavao kako trebamo naučiti nasmiješiti se nad sobom. Pa dobro, nećemo trebati preozbiljno shvaćati sebe. Imamo greške. Pa svi imamo greške, svi imamo slabosti. Ono što je potrebno je boriti se. Početi jedan put i drugi put i treći put. I pomagati drugima. Da mogu početi iznova. Svaki novi početak je čudo. Ponekad ljudi govori, čudo, kako ova osoba je došla na ispovijed, na primjer. Pa to je čudo. Pa naravno da je čudo. Svake ispovijede je čudo Božje. Je plod Božje milosti i naš novi početak, svaki naš novi početak je Božje čudo. Pa možemo ne početi iznova. Moguće je. Moguće je reći dosta, neću se više boriti. Ne mogu, neću uspjeti, pokušao sam toliko puta. To je jedan primjer koji se događa ponekad. Studenti, na primjer, o, pokušao sam toliko puta, neću završiti faks. Neću završiti školu, ne. Ne, trebamo insistirati jedan put i drugi put i treći put i početi uvijek iznova. Naša majka Marije pomaže da mi ne ostanemo na putu, nego da idemo uvijek naprijed. I dobro je znati kako Gospodin nagradi trud, ne rezultate.
Rezultati su više plod njegove milosti nego našega truda. On nagradi naš trud, našu dobru volju, našu ustrajnost. I zato naša majka Marije je naša pomoćnica, naša zagovornica. Divi se jakosti Svete Marije. Podno križe, s najvećom ljudskom boli, nema boli kao što je njezina bol, stoji pune čvrstoće i moli je za jakost kako bi i ti znao stajati uz križ. Divi se jakosti Svete Marije i moli je za jakost, kako bismo se protivili navala duha zloče i kako bismo ustrajali u dobrim dijelima. Tako moli crkva na pepelnici. Ova molitva je program za korizmu. Majko, daj meni jakost da budem ustrajan, da budem vjeran. Ako stvarno želiš biti vjeran, onda budi sasvim uz Mariju. Treba mu njezinu pomoć i Bogu hvala, ona je tu i želi nama pomoći. Marije, učiteljice skrivene i tire žrtve, vidite je, gotovo u vijeku skrovitosti. Kako surađuje sa sinom, zna i šuti. Zna i šuti. Ali surađuje sa sinom i mi želimo biti Božji suradnici. O majko, majko, tom tvojom riječi, fiat, neke mi bude, učinila si nas braćom Božjom i baštinicima njegove slave. Blagoslovljena budi. Blagoslovljena budi i pomozi nam da živimo kao djece Božje. Da budemo vjerni našem pozivu, da budemo ustrajni u svakoj prilici. Sveta Djevica Marije, učiteljica bezgraničnog predanja. Sjećaš se? S pohvalom njoj upravljenoj Isus Krist tvrdi: tko vrši volju Oca moga, taj ta je moja majka. Moli tu dobru majku da u tvojoj duši zaživi snaga, ljubav i oslobođenje njezine odgovore uzorne velikodušnosti, ecce ancilla Domini, evo službenice gospodnje. Evo službenice gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Rekao je sveti Ivan Pavao II. Da molimo anđeo gospodnji svaki dan točno da ne gubimo ovaj, bolje rečeno, da ovaj stav naše majke prelazi u nas, u našu dušu, da u istinu budemo kao ona. To je tako bitno. I danas mi molimo za tu milost. Mario, daj da budemo kao ti, da i mi znamo reći, ne samo reći, nego učiniti, evo službenice gospodnje. Zazovi je snažno, Virgo Fidelis, djevice vjerna, i moli je da mi, koji za sebe kažemo da smo prijatelji Božji, to doista budemo u svakom trenutku. Da budemo Božji prijatelji u svakom trenutku. Marija se će nama pomoći da u istinu budemo ustrajni. O majko, neka naša radost
bude kao i tvoje. Biti s njim i posjedovati njega. Biti s Isusom. Nositi Isuse u srcu. Pripadati njemu. I naravno to je jedan proces, to je nešto što treba rasti tijekom života. Želiš li živjeti svetu odvažnost, postići da po tebi Bog djeluje, uteci se Mariji. Opet, isti savjet, uteci se Mariji. I ona će te pratiti na putu poniznosti, na način da i pred onim što je nemoguće ljudskom razumu, uzmogneš odgovoriti svijat, neka bude, što povezuje zemlju s nebom. Naš put je put poniznosti. Marija će nas pratiti na tom putu. Da djelujemo bez parade, ne trebamo trubiti. Kada učinimo neko dobro djelo, ne učinimo da ljudi vide i slave nas, neka slave Oca Nebeskoga, put poniznosti, ali trebamo ustrajati. I djelovati sigurni kako Bogu ništa nije nemoguće. Naprotiv, Bog sve može. I zbog toga, ako u nekom trenutku nama je teško, auxilium Christianorum, pomoćnice kršćene, recitiraju sa sigurnošću lauretanske litanije. Jesi li pokušao ponavljati ovu strelovitu molitvu u svojim teškim trenucima? Ako to činiš s vjerom, s nježnošću kćeri ili sine, otkrićeš moć zagovore tvoje majke, Svete Marije, koje će te dovesti do pobjede. Molimo s vjerom. Možda jedna odluka, pokušati pobožnije moliti litanije, krunice. Neka svaki zaziv bude u istinu, pa iskrena molitva. Jer dobro i pomaže kada recitiramo litanje. To su lijepe molitve i lijepi zazivi. Isus je rekao, idite i propovjedajte svim narodima. Danas čitam u evanđelju kako Isus je počeo propovjedati evanđelje Božije. Sveti Marko govori kako napiše evanđelje Isusa Krista, Sina Božjega. Ali malo dalje govori ono što danas čitamo u evanđelju. Isus je počeo propovjedati evanđelje Božje. Isus nije samo Sin Božji, Isus je Bog. I zbog toga evanđelje po Marku je jedno trajno ili kontinuirano ispovjedanje kako Isus je Bog. Ovaj čovjek u istinu je Sin Boži, bio, kaže, satnik na križu. Sin Boži i Bog. Nakon što Isus je rekao učenicima, idite i propovjedajte svim narodima, učenici su ostali s osjećajem mira, ali imaju još sumnja. Ne znaju što činiti i sastaju se s Marijom,
kraljicom apostola, da bi se preobrazili u gorljive glasnike istine koje će spasiti svijet. Marija je kraljica apostola. Marija pomaže da u istinu možemo ispuniti ovu zadaću. Idite i propovjedajte svim narodima. Gospod će u svemu nama pomoći. To je nešto što mi stalno razmišljamo i čitamo i meditiramo. Tote pulcre es Maria, et macula originalis non est in te. Sva si lijepa, o Mario, i ljage istočne nema u tebi. Pjeva kličući liturgija. U njoj nema ni najmanje sjene dvojnosti. Svaki dan se molim našoj majci da znamo otvoriti duše duhovnom vodstvu, da svjetlo milosti opasje sve naše vladanje. Ako je tako zazivamo, Gospod će nam isprositi hrabrost iskrenosti, da se sve više ujedinjujemo s presvetim trojstvom. Možda danas možemo moliti Gospu da nam olakša iskrenost, a da otvorimo dušu. Puno puta nije ništa strašno, ali možda smo malo zabrinuti ili možda smo malo komplicirali neku situaciju. Kako pomaže kada možemo otvoriti i olakšati dušu? Kako je dobro da imamo nekoga koji nas sluša. Ali nemojmo zaboraviti kako je dobro znati da naša majka Marija, da naš Isus uvijek nas sluša. Uvijek nas slušaju. Možemo otvoriti našu dušu njime uvijek. Pa onda možemo tražiti duhovno vodstvo. Ispovijed, razgovor, sve što hoćemo, ali prije svega trebamo otvoriti svoju dušu našoj majci Mariji. Moliti nju za pomoć. I ona će pomoći. Ona će nam olakšati put. Upravi svoje oči prema djevici i promatraj kako ona živi krepost vjernosti. Kada je potrebna Elizabeti, evanđelje kaže da hrli cum festinazione, radoznom hitnjom, uči od nje. Nemojmo odgađati apostolat. Jako puno puta trebamo znati rasporediti naše vrijeme. Ne možemo činiti sav apostolat u jednom danu. Trebamo organizirati, ali trebamo biti apostoli. I za biti apostoli trebamo pomoć naše majke. I tajna apostolata je ne odgađati. U isto vrijeme trebamo znati biti strpljivi, jer duše se poboljšavaju s vremenom, kao dobro vino. I zbog toga svijet se gradi Božjim strpljivošću ili Božjom strpljivošću i se sruši ljudskim nestrpljenjem. Pa nemojmo biti nestrpljivi u apostolatu, ali nemojmo biti lijeni. Nemojmo odgađati zbog lijenosti, zbog mlakosti. Zato trebamo pomoć naše majke Marije. I ona će sigurno nama pomoći u svemu. Jer nikada se nije čulo da netko je tražio pomoć naše majke i nije bio uslišen. Sveta Mariju, moli za nas.
zahvaljujem ti, Bože moj, za sve dobre odluke, poticanje i nadahnuće koje si mi dao u ovom razmatranju. Molim te za tvoju pomoć da ih ostvarim. Mario moje prečista majko, sveti Josipe moj oči i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte me.